Kronika dana. Ovo je prvi put u povijesti da dvije pravaške stranke izlaze zajedno na izbore, naglašeno je danas na konferenciji za novinare. Pravaško-demokršćanske koalicije Pravaški kišobran kojeg čine HSP dr. Ante Starčević i HČSP Florijan Žižić, koordinator izbornog stožera za Šibensko-kninsku županiju i treći na listi za 9. izbornu jedinicu, kazao je da će se Pravaški kišobran zalagati za promjene u hrvatskom društvu, ali ne za kozmetičke promjene koje nude kandidati koji su 20, a neki i 40 godina u političkom životu Hrvatske, već mladi ljudi kojima treba dati priliku. Oni će sigurno pokazati da su sposobni i odgovorni baviti se politikom. Narednih dana u predizbornoj kampanji mi ćemo i predstaviti naš izborni program koji se zove R7, nazvan po Ruži Tomašić, koji se zove Ružinih 7. Prije svega želim kazati pred ove izbore kratko vladajućoj strukturi: gospodo, maske su pale, sad se vidi kome je Hrvatska bila imovina, a kome domovina. Kronika dana. Dobar vam dan na početku središnjih vijesti Radio Šibenika. Koalicija HSP-a dr. Ante Starčević i Hrvatske čiste stranke prava na izborima će nastupiti pod imenom Hrvatski pravaški kišobran, a nadaju se osvojiti 2 mandata u 9. izbornoj jedinici. To je na konferenciji za novinare kazao Luka Podrug, politički tajnik HČSP-a i prvi na listi koju će nositi Ruža Tomašić, predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević. Opširnije Ksenja Bilan. Hrvatski pravaški kišobran, koalicija koja prvi put u Hrvatskoj okuplja dvije pravaške stranke, HSP dr. Ante Starčevića i Hrvatsku čistu stranku prava, među ostalim će se zalagati za snažnu, nacionalno neovisnu i socijalno pravednu Hrvatsku. To je na konferenciji za novinare naglasio Luka Podrug, prvi na listi za 9. izbornu jedinicu. Program ćemo predstaviti na predizbornom skupu, a sastavljen je od 10 točaka, među kojima i borba za gospodarski suverenitet i prosperitet, zaštite temelja zdravog društva, prekid rasprodaje prirodnih bogatstava, isključivi gospodarski pojas, kao i obračun s korupcijom, kazao je Podrug. Ali činjenica smo jedina zemlja na svijetu u kojoj se amnestija primjenjuje za zločince i agresore, a ne za žrtve. To je perverzija nezapamćena u ljudskoj povijesti. Mi mislimo da jednom općom amnestijom prema svim braniteljima treba obustaviti sve kaznene postupke i sve ih pustiti na slobodu. To je preduvjet apsolutno normalnog života. Ovako je nevjerojatna situacija da ćemo mi na ovim listama i sad na ovim izborima i ovoj izbornoj jedinici imati apsolutno smo mi za potpunu ravnopravnost svih građana Republike Hrvatske i svih nacionalnih manjina i tu apsolutno nemamo nikakve dvojbe, ali smo žestoko protiv toga da nama agresori, četnici, zločinci, organizatori pobuna, a između ostalog predsjednik stranke koja će ovdje biti na izbornoj listi, misli na Vojislava Stanimirovića, je bio ministar vlade takozvane Republike Srpske Krajine. Luka Podrug, prvi na listi Hrvatskog pravaškog kišobrana, kazao je da očekuju 2 mandata u Saboru, a kako je kazao, moglo ih je biti i više da su se svi pravaši ujedinili. Tražili smo od HSP-a da se ogradi od Ante Đapića, grobara pravaške opcije, koji ima zadatak da što manje pravaša uđe u Sabor, mišljenja je Podrug. Mi smo u sve sukobe, sad govorim ime svoje, ime gospođe Ružejove, ove stranke, ponudili, ako se sjećate, prije nešto vremena kad je predsjednik HSP-a Srb pozvao javno na zajedništvo, jer smo svjesni šta su izbore, svjesni smo šta je Dontova metoda. Ja sjećam da sam i sam dolazio u ovaj grad na razne tribine, obećavali smo da ćemo i zajedno. Mi smo savršeno svjesni da su pravaši zajedno u ovom trenutku totalnog rasula HDZ-a i kriminalizacije mogli vjerojatno dobiti možda 10-15% glasova, imati 15-20 saborskih zastupnika, da je ovdje vrlo upitno što će biti. I zato savršeno odgovorno kažem, i Ruža Tomašić i mi, ja sam politički tajnik stranke, govorim u ime gospodina Miljka, smo željeli napraviti savez, samo je uvjet bio da se makne Ante Đapić, koji je doslovno marioneta HDZ-a, koji služi da HSP stalno stoji negdje oko 4-9 do 5-1, pa jednog ili 2 puste u Sabor kojeg će gore kupiti, ali da pravaši ne bi ojačali. S područja Šibensko-kninske županije treći na listi koalicije HSP dr. Ante Starčevića i HČSP-a je Florijan Žižić, predsjednik županijskih Starčevićanaca. Žižić je kazao da se oni bore za korijenite, a ne kozmetičke promjene, jer je postalo jasno da nekima Hrvatska nije bila domovina, nego im. Dobar vam dan na početku središnjih vijesti Radio Šibenika. Koalicija HSP-a dr. Ante Starčević i Hrvatske čiste stranke prava na izborima će nastupiti pod imenom Hrvatski pravaški kišobran, a nadaju se osvojiti 2 mandata u 9. izbornoj jedinici. To je na konferenciji za novinare kazao Luka Podrug, politički tajnik HČSP-a i prvi na listi koju će nositi Ruža Tomašić, predsjednica HSP-a dr. Ante Starčević. Opširnije Ksenja Bilan. Hrvatski pravaški kišobran, koalicija koja prvi put u Hrvatskoj okuplja dvije pravaške stranke, HSP dr. Ante
Ante Starčevića i Hrvatsku čistu stranku prava, među ostalim će se zalagati za snažnu, nacionalno neovisnu i socijalno pravednu Hrvatsku. To je na konferenciji za novinare naglasio Luka Podrug, prvi na listi za 9. izbornu jedinicu. Program ćemo predstaviti na predizbornom skupu, a sastavljen je od 10 točaka, među kojima i borba za gospodarski suverenitet i prosperitet, zaštite temelja zdravog društva, prekid rasprodaje prirodnih bogatstava, isključivi gospodarski pojas, kao i obračun s korupcijom, kazao je Podrug. Ali činjenica smo jedina zemlja na svijetu u kojoj se amnestija primjenjuje za zločince i agresore, a ne za žrtve. To je perverzija nezapamćena u ljudskoj povijesti. Mi mislimo da jednom općom amnestijom prema svim braniteljima treba obustaviti sve kaznene postupke i sve ih pustiti na slobodu. To je preduvjet apsolutno normalnog života. Ovako je nevjerojatna situacija da ćemo mi na ovim listama i sad na ovim izborima i ovoj izbornoj jedinici imati apsolutno smo mi za potpunu ravnopravnost svih građana Republike Hrvatske i svih nacionalnih manjina i tu apsolutno nemamo nikakve dvojbe, ali smo žestoko protiv toga da nama agresori, četnici, zločinci, organizatori pobuna, a između ostalog predsjednik stranke koja će ovdje biti na izbornoj listi, misli na Vojislava Stanimirovića, je bio ministar vlade takozvane Republike Srpske Krajine. Luka Podrug, prvi na listi Hrvatskog pravaškog kišobrana, kazao je da očekuju 2 mandata u Saboru, a kako je kazao, moglo ih je biti i više da su se svi pravaši ujedinili. Tražili smo od HSP-a da se ogradi od Ante Đapića, grobara pravaške opcije, koji ima zadatak da što manje pravaša uđe u Sabor, mišljenja je Podrug. Mi smo u sve sukobe, sad govorim u ime svoje, u ime gospođe Ružejove, ove stranke, ponudili, ako se sjećate prije nešto vremena kad je predsjednik HSP-a Srb pozvao javno na zajedništvo, jer smo svjesni šta su izbore, svjesni smo šta je Dontova metoda. Ja sjećam da sam i sam dolazio u ovaj grad na razne tribine, obećavali smo da ćemo i zajedno, mi smo savršeno svjesni da su pravaši zajedno u ovom trenutku totalnog rasula HDZ-a i kriminalizacije mogli vjerojatno dobiti možda 10-15% glasova, imati 15-20 saborskih zastupnika, da je ovdje vrlo upitno što će biti. I zato savršeno odgovorno kažem, i Ruža Tomašić i mi, ja sam politički tajnik stranke, govorim u ime gospodina Miljka, smo željeli napraviti savez, samo je uvjet bio da se makne Ante Đapić, koji je doslovno marioneta HDZ-a, koji služi da HSP stalno stoji negdje oko 4-9 do 5-1, pa jednog ili 2 puste u Sabor kojeg će gore kupiti, ali da pravaši ne bo ojačali. S područja Šibensko-kninske županije treći na listi koalicije HSP dr. Ante Starčevića i HČSP-a je Florijan Žižić, predsjednik županijskih Starčevićanaca. Žižić je kazao da se oni bore za korijenite, a ne kozmetičke promjene, jer je postalo jasno da nekima Hrvatska nije bila domovina, nego